Pozdrav i dobrodošli u još jedan video na kanalu Nauči Nemački brže. Um, ovih dana sam radio analize mog kanala um, i šta sam, došao sam do kojeg zaključka? Do zaključka da 80% ljudi na mom kanalu uh, koji gledaju moje sadržaje i, i uče uh, nemački jezik. Um, da ne znaju odnosno pogrešno interpretiraju reč, e, pretplatiti se. Šta znači pretplatiti se. E, šta znači subscribe. To ne znači otići u, u, u vodovod u elektrodistribuciju i uplatiti ne znam nija 100 eura pa kao dati neko, neki novac da za par mjeseci imamo struju ili vodu. Pretplatiti se znači kliknuti na jedno dugme. To traje jednu sekundu i podržati nekoga ko, ko snima ove sadržaje za vas. Znači, ako meni nije teško doći sa posla iz zdravstva ja radim 8 sati puno radno vrijeme u zdravstvu i dođem kući da bi snimio nešto korisno za vas da naučite neke stvari koje sam ja već prošao mnogo teže jer nije imao neko da mi pomogne i pokaže. Mislim da je sasvim u redu da. Da se takvi ljudi kao što sam ja, ja nisam jedini, ima još njih koji to snimaju. Um, da, da se klikne na, na taj subscribe i u ovom videu ću i objasniti kako se to radi i gdje se to nalazi i to nije nikakav bauk. Znači za sve ljude da ne misle to su sad povezano sa nekim novcem, sa parama, ne znam ni s čim. Znači evo pokazat ću vam šta piše ovdje. Uh, od 55.664 pregleda koje sam ja imao u toku od kako sam otvorio kanal a, do danas. I ovdje imamo 23.731 čovjek, odnosno osoba, Einzelne cušava tako piše. Znači od, od tih ljudi, od 23.000, mi imamo a, ovdje mojih subscribera dve, e, 2.000 i nešto. Znači koji je to procenat? Evo ovdje je navedeno sve u procentima. 80,9% pregleda, dolazi od ljudi koji se nisu subscribe Koji samo onako gledaju, uđu na kanal, vide, napišu nauče i odu. A ovdje dole imamo 18,8% dolazi od, evo ovdje piše abonenten, zelena boja. Znači samo 18,8%. Ovih 80,9% čisto onako samo kliknu, gledaju i ne, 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 ne kliknu na subscribe. Zbog čega se to dešava? Da li se ljudi plaše? Da li ne razumeju šta to znači? Uh, kad se kaže pretplatiti se. To odmah povezuju sa, sa nekim novcem, sa ne znam nija čim. Znači sve ljudi besplatno traje jednu sekundu, a mnogo znači onima koji snimaju. Tako da, evo, ja ću sada pokazati, izaći iz svog kanala, odjavit ću se ovdje na Abmelden, da pokažem kako izgleda taj, to crveno dugme za sve oni koji ne znaju. Uh, znači, ukucamo gore, nauči nemački brže. Evo ga, najn danke, evo ga nauči nemački brže. Ukucamo u pretragu na YouTube, -u, udarimo Enter i kara stranica izađe, evo je ovdje. Nauči nemački brže, sa desne strane imamo ovdje crveni button, aboniran ili subscribe ili se Čak i kad kliknemo na um, na kanal, opet je ovdje sa desne strane. Ovdje je meni na nemačkom aboniran, vama piše verovatno subscribe ili pretplatite se na, na kom već jeziku um, imate vaše aparate. Tako da to bi bila mala analiza mog kanala. Zamolio bih sve ljude koji žele da me podrže da kliknu na ovo dugme. Traje samo jednu sekundu i samim tim kada kliknete na to dobijat ćete obaveštenja o mojim budućim videima, o temama koje ja obrađujem. Trudim se da svako dva dana snimim neki koristan video za vas. To bi bilo to. I pozdrav do nekog sljedećeg videa.